Otvoren vrtić u Segetu vrijedan više od 11 milijuna kuna. U Omišu započeo Međunarodni festival klasične glazbe Ostinato. O početku školske godine s pročelnikom Džonlićem. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Milijardu i nekoliko desetaka milijuna kuna novca hrvatske strateške tvrtke od najvećeg interesa za nacionalnu sigurnost oteto je u nekontroliranoj kleptomanskoj akciji nekolicine kriminalaca koji su, sad se to može vidjeti, jesu bili u sustavu bez sustava kontrole. Mlada hrvatska država i demokracija preskupo plaća svoju naivnost i slijepo vjerovanje institucijama koje u poriječima Antonija Blaira uz informacije čine ključ opstojnosti nacija i država u 21. stoljeću. Nebranjenje INA-e, nebranjenje je i Hrvatske i to njenog najvitalnijih dijela. U današnje vrijeme rat se ne vodi samo mecima i granatama, već slabljenjem i otimanjem vrijednosti od posebnog nacionalnog interesa. U ovom slučaju to je INA. Svojedobno dijelom prodata za siću, kasnije dodatno ponižena za 10 milijuna nečega, a sada dokrajčena za milijardu. Ona je slika i prilika našeg suvremenog društva, ona je slika i prilika nas samih. Gramzivost, bolesna opsesija novcem i materijalizmom, izostanak bilo čega ljudskog, domoljubnog, gdje je skromnost postala fraza za budale i ideal naivnih. Tražimo li političku odgovornost, tražimo li da vlada padne kao u nekom normalnom društvu s tradicionalnim demokratskim procesima i ozbiljnošću odgovornosti? Ostavka vlade ili politike u ovom trenutku bila bi samo pokrivač štete bez pokrića. Ako imamo imalo ljudskosti, svi mi, cijeli ovaj narod trebao bi dati neopozivu ostavku zbog propusta nečinjenja spram zemlje u kojoj živimo, nekad voljene, a sada ispljucane, i zla kojih tako brižno i usrdno njegujemo u svojoj najmorbidnijoj formi. Možda je već kasno, nek nam je Bog ili sudbina u pomoći. Slijede vijesti dana. Za 5 dana počinje nova školska godina. Tim povodom u studiju emisije Poteštat ugostili smo Tomislava Džonlića, pročelnika Županijskog upravnog odjela za prosvjetu, kulturu, tehničku kulturu i sport. Na početku smo još jedne školske godine koja zaista za sve nas u sustavu odgoja i obrazovanja predstavlja jedan veliki izazov. Prije svega još uvijek ne znamo u kom smjeru i na koji način će se razvijati ova aktualna situacija s pandemijom COVID-19. Međutim, s obzirom na trenutno epidemiološko stanje, mi počinjemo nastavu u novo normalnim okolnostima, što znači da idemo po modelu A, dakle nastava se odvija licem u lice i da ćemo se svi skupa pridržavati općih epidemioloških preporuka i uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Vjerujemo i nadamo se da će tako i proteći ova školska godina, jer doista u interesu je svih, a pogotovo u interesu učenika, da ta nastava ide normalno u školi, licem u lice, jer je to zapravo najbolje i najprirodnije za same učenike. Ova godina mnogo čemu će biti specifična, ali zapravo ono što nekako i oni koji su nam na početku školske godine su nam u fokusu, to su naši učenici prvih razreda. Mi imamo ove godine oko 4000 prvašića, dakle broj je nešto manji ove godine od upisanih prošle godine. Nešto je veći broj odgoda ove godine, dakle imamo negdje oko 470 učenika koji su i roditelja koji su zatražili odgodu upisa, dakle oni će ići na upise iduće godine i to su učenici koji zapravo po prvi put se susreću sa sustavom obrazovanja, oni su bili do sad u predškolskom odgoju i odgoju, jeli, u sustavu vrtića. I evo, na ovaj način ja bih im zaželio jednu toplu, iskrenu dobrodošlicu i svih ovih 8 godina koji je pred njima, mi ćemo biti s njima, trudit ćemo se da im budu uvjeti zadovoljavajući i da nastavu zapravo imaju na visokoj razini.
Nastava i organizacija same nastave, s obzirom na početak nove školske godine, protječe uredno. Imamo ovih dana završene i zaključene ugovore o prijevozu učenika. Dakle, kao osnivač mi doista prevozimo jedan izuzetno veliki broj učenika. Radi se o brojci veće od 6000 učenika u cijeloj županiji. Tako da i to je jedan vrlo zahtjevan i složen posao gdje zapravo učenici osnovnih škola imaju osiguran prijevoz sukladno mreži upisnog područja u školu kojoj pripadaju i to je jedan doista vrlo opsežan i velik posao. Privode se kraju, odnosno već su zaključene investicije, neke su u tijeku, jel? Dvorana u Dugom Ratu će biti gotova koncem 10. mjeseca, radovi idu sukladno dinamičkom planu, tako da očekujemo da tu neće biti nekih većih poteškoća. Završili smo kabinet kuharstva i konobara u srednjoj strukovnoj školi Blaža Jurjeva Trogiranina u Trogiru. Projekt koji je bio dosta zahtjevan, ali evo, uz pomoć nas u županiji i uz asistenciju Turističke škole u Splitu kroz regionalni centar kompetencija, škola u Trogiru dobila je opremu za kabinet kuharstva, što je jedna vrlo vrijedna i važna stvar kad znamo da smo turistička destinacija, da zahtjevamo i potreba je sve većim brojem đaka, odnosno kvalificirane radne snage, učenika koji će završiti to zanimanje i interes je doista tu jako velik. Tako da jako puno je aktivnosti, upisi u srednju školu su završeni za više od 4500 učenika, imamo nove upisane učenike u svim sektorima, u svim smjerovima. Ove godine smo primijetili jedan trend što nas i raduje, da zapravo kod učenika se pojavljuje interes za određena zanimanja u obrtništvu, tako da evo, ne samo da je pritisak na gimnazije i četverogodišnje programe, nego imamo i svjedočimo pritisku i na upise u nekakva trogodišnja zanimanja, što je sve skupa jako, jako dobro i pozitivno. U općini Milna na otoku Braču završeni su radovi na izgradnji i opremanju mrtvačnice. U skorije vrijeme mjesno groblje proširit će se za dodatnih 20 grobnih mjesta. Završeni su radovi na izgradnji i opremanju mrtvačnice na mjesnom groblju u općini Milna na otoku Braču. Ukupna vrijednost projekta iznosi oko 800.000 kuna. To je isto jedan infrastrukturni objekat, nužno potreban svakome mjestu. Do sada su se pokojnici uglavnom držali kući ili u zadnje vrijeme tu u crkvi. Međutim, naravno, mi smo taj projekt stavili u prioritete još 2019. godine i evo, nakon projektiranja iznašli smo dobru lokaciju na samome groblju koje je inače posebno po tome, po svom obliku. Trapezoidni oblik koji je i od strane konzervatora zaštićen i uspjeli smo ovaj objekat uklopiti u cijelu tu priču. Projekat je financijski vrijedan oko 800 i nešto tisuća kuna i evo, upravo se završava, u tijeku je primopredaja i tehnički pregled, tako da pokojnici, a volio bih da ih što manje, da se što manje koristi ovaj objekat, će biti spreman, dakle, već od sljedećeg tjedna. Nastavljaju se i radovi na proširenju groblja s dodatna 22 prijeko potrebna grobna mjesta. Proširuje se groblje, to je isto jedan veliki problem bio u općini Milna, odnosno u naselju Milna, i upravo zbog tog specifičnog oblika morali smo proširiti groblje na način da se ne izgubi taj trapezoidni oblik. I tu nam je dosta vremena trebalo da otkupimo zemljišta koja se iza groblja, kako bi se formirao i dalje taj. Ne? To smo napravili po izgradnji, dakle završetku sad ove mrtvačnice, kreće se u dodatnih 22 grobna mjesta i naravno ponovno onaj kameni stari zid koji će formirati taj trapezoidni oblik groblja. Projektiranje, građenje, opremanje i ostali poslovi financirani su dijelom iz sredstava EU fondova i Ministarstva regionalnog razvoja. U Omišu se trenutno održava peto izdanje Ostinata, Međunarodnog festivala klasične glazbe. Festival se odvija tijekom tri festivalske večeri u sklopu 33. Omiškog kulturnog ljeta u Omišu. Thank you.
Na zadovoljstvo svih posjetitelja održane su dvije od ukupno tri večeri petog izdanja Ostinata, Međunarodnog festivala klasične glazbe. Kroz tri festivalske večeri svi posjetitelji imaju priliku uživati u nastupima najnadarenijih mladih europskih glazbenika. Međunarodni festival Ostinato je trenutno možda u Hrvatskoj jedan od najboljih festivala po svojoj kvaliteti komorne glazbe i u ovom dijelu Europe sasvim sigurno. Po imenima koji dolaze to možete vidjeti. Večeras imamo fantastične mlade ljude, dakle Ivana Krpana na klaviru, Dagmar Korbar na violi, Nikitu Gelera, Sonu Arzumanjan, dakle Vilaticu Anić. To su dakle ljudi koji dolaze iz Hrvatske, Armenije, Bjelorusije, Hrvatska, dakle, zbilja jedna sjajna mlada ekipa koja svojom međunarodnom reputacijom zaslužuje biti na ovom festivalu i to je, dakle, moj cilj kao umjetničkog direktora dovoditi prvenstveno jako izrazito veliku kvalitetu kalibre, dakle, glazbenika koji čine i suštinu ovog festivala. To je prije svega bi to naglasio jer zapravo ovaj festival je osnovan na jednoj izrazitoj kvaliteti, gdje ja zovem prvenstveno sjajne mlade svoje prijatelje, kolege, pobjednike međunarodnih natjecanja, tako da i time ovaj festival je jedinstven u Hrvatskoj. To je festival koji je pokrenut prije 5 godina. Pokrenuli su ga Centar za kulturu Omiš i Lovro Marošić, dakle naš Omišanin koji je zaposlen na Akademiji glazbene umjetnosti u Zagrebu. Festival se sastoji u tome da dovodimo najbolje mlade izvođače komorne glazbe, dakle festival je komorne glazbe iz cijelog svijeta. Tako da ove godine imamo nekih 20 gostiju od Azerbajdžana, Bjelorusije, Moskve. Zadnju večer su na zagrebački solisti, imamo Pitera Firšta kao solistu na trubi zadnju večer i večera su nam gosti Nikita Geler i Sonja, dakle iz Bjelorusije i Azerbajdžana. Jedan od naših najboljih mladi pijanista Ivan Krpan, Latica Anić koja živi u Njemačkoj, a inače izuzetna violončelistica, dakle izuzetna, zaista talentirana, do bola. Festival je podjednako prepoznat kako od domaće, tako i od strane publike. Zapravo već imamo svoju publiku, dakle prepoznajem lica iz jednog koncerta u drugi, dakle to je zapravo najljepše vidjeti od svega. Tako da zapravo u sezoni, dakle kada imate turiste koji zapravo dođu u jedan grad i prije svega žele uz odmor, dakle definitivno i otići negdje, tako da zapravo ovakav jedan festival u Omišu koji je sam po sebi predivan, mislim da zaslužuje ovako jedan predivan festival i mislim eto da sam presretan što već u 5. godini imamo zasigurno jedan od najboljih festivala u Hrvatskoj. Planova i ideja je mnogo i za 6. izdanje. Festival je jedan od najozbiljnijih festivala u Republici Hrvatskoj. Zašto je tome tako? Zato što smo podigli visoko estetsku ljestvicu, tako da zaista biramo izvođače i trudimo se da taj festival u stvari ostavimo na životu i da ga i dalje razvijamo. Naravno da u idući godine imamo planove kako uključiti i našu glazbenu školu, tako da i naša djeca u glazbenoj školi i gradu Omišu imaju mnogostruke koristi, jer bi inače morali otići u Moskvu ili London ili u Pariz da u principu imaju nekakve seminare u tom kulturnom miljeu gdje takvi izvođači i nastupaju. Inače, festival je kao kruna ili šlag na tortu 33. Omiškog kulturnog ljeta koji je imao 30 sadržaja, trajao kroz mjesec srpanj i mjesec kolovoz, bio izvanredno posjećen i dakle odlučili smo se da festival Ostinato bude zadnji u našem programu, tako da će 1.9. sa tim završnom večeri kada nastupa solist Lovro Marušić i zagrebački solisti, dakle to će biti i oproštaj od ljeta i od 33. kulturnog ljeta. S obzirom da se festival održava po 5. put i to za sam kraj 33. Omiškog kulturnog ljeta, organizatori su svojoj vjernoj publici poklonili slobodan ulaz tijekom sve 3 festivalske večeri. Festival se održava u klaustru Franjevačkog samostana. Sutra nas na rasporedu očekuje i službeno zatvaranje 33. Omiškog kulturnog ljeta.
Viško kulturno ljeto polako se bliži svome kraju. Ove godine bilo je za svako ponešto, a za sam kraj programa na pozornicu stiže opera. Detalje donosi gradonačelnik grada Visa Ivo Radica. Evo, pri kraju je bogato kulturno viško ljeto grada Visa. Počeli smo ga ispred trga 30. svibnja 1992. nastupom Klape Šufit, a završit će 3.9. u atriumu tvrđave Baterija premijerom opere Rossinija Bračna mjenica. To će biti prvi put da se jedna opera događa u gradu Visu. To je u stvari nastavak ljetnih glazbenih radionica, solista i orkestra studenata glazbe. Dirigent će biti Mateo Narančić, redateljica Kristina Grubiša. Pozivamo sve turiste i građane ne samo grada nego i otoka Visa da se priključe toj završnoj operi koja će upotpuniti ovo bogato kulturno ljeto gdje je bilo dosta događanja od glazbenih do kazališnih predstava pa za djecu i evo kao što sam već naveo završit ćemo sa operom i mi sad startamo sa pripremom viške kulturne zime jer želimo napraviti isto tako kvalitetan život taj kulturni za naše sugrađane tako da ova zima bude što bogatija sa svim kulturnim sadržajima. Stekli su se dojmovi nakon četvrte smotre veterana folklornih društava Splitsko-dalmatinske županije. Kut Kvadrilja pobrinula se za odličnu atmosferu i organizaciju u Kuli Kamerlengo, a među prezentiranim nastupima istaknulo se kulturno-umjetničko društvo Andrija Matijaš Pauk, koje ususret novoj školskoj godini očekuje nove mlađe snage. U organizaciji Kuda Kvadrilja održala se četvrta smotra veterana folklornih društava Splitsko-dalmatinske županije. Skoro zaboravljeni običaj ponovno su oživjeli na pozornici Kule Kamerlengo. Domaćine su obradovale izvedbe različitih kudova, a posebno je obradovao dolazak susjeda iz Marine i Vinišća. Kulturno-umjetnička udruga Andrija Matijaš Pauk osnovana je 1996. godine, te se ističe kao najstarija udruga koja djeluje na području općine Marina. Uz pjesmu, uz mandoline i gitare, članovi Kuda Andrija Matijaš Pauk prezentiraju rad udruge, surađuju s drugim kulturno-umjetničkim društvima i udrugama iz cijele Hrvatske i Europe, te tako nastoje sačuvati od zaborava tradiciju cijelog marinskog kraja. Održana je smotra, svakako, osim kulturološkog, dobila i sociološki predznak. Iza kolosa su pravi danci po starinskoj marinskoj užanci. Župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban nazočio otvaranju novog dječjeg vrtića u Seget Franjici. Izgradnja i opremanje vrtića su financirani su sredstvima Europske unije iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. U općini Seget svečano je otvoren novo izgrađeni dječji vrtić. Riječ je o matičnom objektu Ružica, vrijednom oko 11,5 milijuna kuna, financiranom iz EU fondova. Dječji vrtić Seget uz ovaj objekt ima i područni vrtić Tratinčica, koji je do sada djelovao kao jedini vrtić na području ove općine. Ovo su slatke brige, kazao je župan Boban. Uistinu je sretna lokalna zajednica koja ima ovako slatke brige, potrebu izgradnje dječjih vrtića, škola i svega onoga što je djeci i mladima potrebito u njihovoj lokalnoj zajednici. Te slatke brige ovdje u Segetu jako kvalitetno ljudi rješavaju. Znate, mnogi kažu napravljeno je iz europskih sredstava. Treba doći do toga transparentnim, jasnim apliciranjem sredstava za ovakav projekt. Zato zahvaljujem Ministarstvo poljoprivrede iz mjere 7.4 gdje je ovdje općini Seget dodijeljeno 7,4 milijuna kuna, a ostatak financijskih sredstava u cijelosti je stvar općine. Ono što me posebno razveselilo, a to je da
planiraju aplicirati još jedan dječji vrtić i to u Dalmatinskoj Zagori. Ako su dječji vrtići, predškolske ustanove, školske ustanove, blagoslov jedne lokalne zajednice, ako je to još u Zagori te općine, onda je to dvostruki blagoslov. Brinemo o djeci, o njihovim potrebama, istaknuo je načelnik Sorić. Seget je dobio dvije jasličke skupine i dva dodatna vrtićka programa. Dakle, držali smo se one stare da moramo voditi brigu o djeci i djetetu, a to jedino možemo postići ako samo zajedno nastupamo i ako svako od nas pruži sve od sebe. Mi smo to ovim objektom pokazali, iskazali smo jednu političku volju, definirali smo program, odredili smo ciljeve što želimo postići, a dakle to je jaslična skupina. Ovim objektom su dobili dvije jasličke skupine, taj program do sad nismo imali. Dobili su dodatna dva vrtićna programa i što je najvažnije, pisat ćemo tu 66 djece u ovoj pedagoškoj godini i to svakako ponovno naglašavam, znači gledajući krovno zajedno sa postojećim vrtićem u Segetu Donjem Tratinčica, mi u ovoj pedagoškoj godini upisujemo 132 djece, dakle u odnosu na prethodnu pedagošku godinu kad smo upisali 85 djece, došlo do povećanja 55% upisane djece. Dakle, to je jedan značajan demografski iskorak i to je naravno zadatak i ove zajednice i ovog društva i uopće države u cjelini. Dječji vrtić Seget ove godine ima oko 80 novo upisane djece. Da, moderan objekat, stvarno rađen po DPS-u i zadovoljava sve standarde. U Seget Franjici je izgrađen moderno uređeni objekt. Sva djeca koja su ove godine na natječaju prijavljena za ovu sljedeću pedagošku godinu 2022-2023, oni su primljeni, a jedno izrazito zadovoljstvo je i mene kao ravnatelja i osnivača općinu. Raduje što su i roditelji koji imaju jasličku djecu uspjeli ovu godinu zadovoljiti svoje potrebe. Ovim je objektom zadovoljena potreba roditelja za 10-satnim programom, koja sve više raste, potvrdila je ravnateljica Mlačić. U Gašpinoj mlinici u Solinu dočekala nas je prošloga vikenda prava gastroposlastica. Turistička zajednica grada Solina već 10. godinu organizirala je manifestaciju pod nazivom Što su jeli naši stari. U partnerstvu s udrugom Solinjani turistička zajednica grada Solina ovog petka obilježava 10 godina održavanja gastronomske manifestacije i solinskog lonca Što su jeli naši stari, koja ima za cilj promociju baštine putem gastronomije grada Solina u predivnom ambijentu Gašpine mlinice iz 18. stoljeća. Svi posjetitelji tako će moći uživati u tradicionalnim solinskim delicijama. Veliko nam je zadovoljstvo što smo došli do 10. godine jubilarne održavanja ove gastronomske manifestacije. Naime, posljednje dvije godine zbog pandemije nismo bili u mogućnosti održati istu. Stoga nas veseli da sa našom udrugom Solinjani, našim partnerima, pripremamo jedan spoj gastronomije i kulture ispred mlinice iz 18. stoljeća. Dakle, sam program manifestacije koji ima za cilj, naravno, prezentaciju naše tradicionalne gastronomske ponude i baštine, će se sastojati od, naravno, degustacije jela koje će pripremiti naša vrijedna udruga Solinjani. Biti će tu tri pica, manistrena pome, isto tako punjene paprike, spire krompiron, biti će tu jako puno kolača domaćih, a osim toga ugostit ćemo i naše goste sa Virovske prkačijade. Riječ je o manifestaciju Viriju gdje se tradicionalno prezentira naša udruga Solinjani, a gdje oni pripremaju prkače, odnosno kolače od prhkog tijesta koje ćemo imati priliku kušati. A uz dobru spizu uvijek se veže i dobra glazba. Što se kulturno-glazbenog dijela programa tiče, nastupiti će pučki pjevači Gospod Otoka, solinski Bubamarci, Mija Sesati će pročitati par crtica snjige sve u 16, a osim toga tu je naša neizostavna klapa Tamarin, te nakon toga će naše goste zabavljati vinil band. Dakle, vjerujem da će naši posjetitelji, budući je ulazi slobodan, zaista iskusiti jedan jedinstven spoj gastronomije i kulture, da će to biti doživljaj za sva osjetila, stoga pozivamo sve naše drage sugrađane, sve drage goste grada Solina da nam se pridruže u što većem broju. Riječ je o gastronomskoj manifestaciji koja je dobitnik nagrade Simply the Best 2014. za inovativnost i kreativnost u razvoju turističke ponude.
Riječ je o manifestaciji koja je tradicijska manifestacija koja promiče upravo tradiciju ovog područja kroz baštinu, kroz gastronomiju i ona je dobitnik nagrade Simple du Best 2014. priznanja za inovativnost i kreativnost u razvoju turističke ponude, a sama Gašpina Mlinica je 2012. dobitnik nagrade Plavog cvijeta Hrvatske turističke zajednice za najbolji turistički proizvod. Tako da imamo dva razloga za biti ponosni i evo s ovom manifestacijom zatvaramo ovaj solinski ljetni džir, odnosno događanje u organizaciji turističke zajednice grada Solina, a onda nas čeka i posezona sa Međunarodnim festivalom karikatura i niz drugih zanimljivih događanja. Osluhnite, vidite i kušajte. Ovog petka u Gašpinoj mlinici s početkom u 20 sati. Ulaz je kao i svake godine besplatan. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Danas djelomice sunčano, porast na oblake sa zapada, vrlo toplo i vruće te nestabilno. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 29, Kaštela 30, Metković 33, Makarska 29, Omiš 31, Hvar 27, Supetar 29, Vis 27, Trogir 29, Sinj 30, Vrgorac 28, i Zagreb 29 stupnjeva. Sutra na Jadranu promjenjivo i nestabilno, mjestimice s kišom i lokalnim pljuskovima praćenim grmljavinom. Prognoza za sljedeća tri dana. U četvrtak oblačno i nestabilno uz povremenu kišu i lokalne pljuskove s grmljavinom, koji mogu biti izraženiji. Očekivane temperature zraka. U četvrtak jutarnja 19, dnevna 26. U petak jutarnja 19, dnevna 27. A u subotu jutarnja 21, dok će dnevna biti 28 stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Od petka postupno sunčanije i u većini krajeva suho, no još na istoku i jugu malo kiše. Ženski nogometni klub Hajduk i ove godine poziva sve djevojčice rođene 2009. godine i mlađe da se priključe školi nogometa. Termini treninga: ponedjeljak od 18:30, utorak od 19:00, četvrtak od 19:00. Upisi će se odvijati tijekom cijele jeseni, a svi zainteresirani mogu se prijaviti do 10 minuta prije početka treninga na Poljudu, stoji na službenoj stranici HNK Hajduk.